Pozdrav, ovdje nam je inspektor Dorijan, danas na pregledu imamo Renault Megane iz 2016. godine sa 155.000 km. Znači, auto je uvoz iz Njemačke, trenutni vlasnik je drugi, većina servisa je rađena u ovlaštenom, ali nešto i privatno. Također, prodavatelj ima račune. Gume koje se nalaze trenutno na njemu su zimske, do 2020. Također, postoji dodatni set ljetnih guma i felgi sa dotom iz 2023. Kompletno je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka, odnosno mikrona. Što ćemo vam u praksi pokazati. Na autu nema nikakvih postupanja za lak, sve je u serijskom laku. Također napravljen je servis prije 5000 km. Prije 500 km čak i zadnje kočnice su zamijenjene, tako da sve je dosta uredno. Što se tiče prednjeg kraja, znači LED farovi, svjetla za maglu. Ovdje su vidljiva neka sitna oštećenja, ovako je sve uredno. Znači, rekao sam ovo miniske felge, na ovoj nema nikakvih oštećenja. Lijeva strana je prilično uredna. Također i tonirana stakla. Na stražnjoj felgi možemo vidjeti mala oštećenja, ništa strašno. Na stražnjem dijelu nalaze se parking senzori. Nema nikakvih oštećenja, možda ovako neka sitna od korištenja, ništa pa strašno. Zadnja desna felga, sitna oštećenja. To je to što se tiče same unutrašnjosti. Znači, sve je prilično uredno, nema rezervnu gumu, ali ima kit za krpanje, stražnja klupa je preklopna. Znači, sjedala su presvučena koža i tkanina, naslon za ruku, sve je prilično uredno, također i ambijent. Električno podešavanje retrovizora, također i sklapanje, podizači za sva četiri stakla, također električni. Sjedala su podesiva po visini, ovdje vidimo malo oštećenje, automatska svjetla. Znači, kožni volan, adaptivni tempomat, digitalna instrument ploča, head-up display, također navigacija, dodirni ekran, dvozonski automatski klima uređaj, USB priključci, grijanje sjedala, naravno modovi vožnje, naslon za ruku, sve je lijepo i uredno. Naravno, posebni premium zvučnici. S obzirom na samo godište auta, moguće ga je financirati isključivo gotovinom u punom iznosu. Auto nije neki veliki potrošač, odličan je za grad, neka malo daljnje putovanja. Tako da svakako se isplati doći pogledati. Hvala na gledanju i lijep pozdrav.